Dobar večer, ovo je dnevnik televizije Herceg Bosne. Izdvajamo. BiH od Evropske unije dobila 10.530 doza Pfizerovog cjepiva protiv koronavirusa. Zbog otežanog pristupa liječnicima, odnosno hladnog pogona i straha od zaraze, postoji bojazan struke da će porasti broj onkoloških bolesnika. Grad Široki Brijeg u procesu je izgradnje pročistača otpadnih voda, a radovi su konačno dobili ranije zadanu dinamiku. Sutra se igra uzvratna utakmica finala Kupa BiH u futsalu. Izravan prijenos u programu radio televizije Herceg Bosne od 17 sati i 30 minuta. Na međunarodnu zračnu luku u Sarajevu dopremljen je prvi kontingent cjepiva iz mehanizma Europska unija za zdravlje, čiji osnivač upravo Europska unija. Naša je zemlja danas dobila 10.530 doza Pfizerovog cjepiva protiv koronavirusa. Uoči dolaska zrakoplova s cjepivom u Sarajevo su došli evropski povjerenik za proširenje Oliver Varhelji i savezni ministar za evropske i međunarodne poslove Austrije Aleksandar Schallenberg. Varhelji je stigao u sklopu posjeta državama Zapadnog Balkana, a naglasio je kako donacijama cjepiva Evropska unija šalje poruku potpore svim državama ove regije. Evropskoj uniji je stalo do Bosne i Hercegovine i mislim da je to nešto što smo itekako pokazivali od samog početka pandemije. Ove današnje količine su, nadam se, zaista još jedan naredni korak koji nas vodi izlasku iz pandemije. Kroz osiguranje ove pomoći Evropska unija je pomogla da se osnaži sam proces vakcinacije u Bosni i Hercegovini. Prvenstveno je tu riječ o zdravstvenim radnicima koji su onim prvim redovima i prvi na udaru u borbi protiv pandemije. Schallenberg je istaknuo kako je današnji događaj snažna poruka da je Europska unija uz Bosnu i Hercegovinu i da neće odustati od pomoći našoj zemlji u borbi protiv pandemije. Koristim priliku da se zahvalim komesaru i da naglasim sa svoje strane da su ove količine vakcina zaista rezultat jednog zajedničkog evropskog napora na kojem smo svi radili. Kada su nas iz Team Europe početkom godine kontaktirali i sa upitom da li je Austrija spremna da preuzme vodeću ulogu u koordinaciji cijelog ovog procesa nabavke vakcina, mi smo zaista bez razmišljanja i odmah prihvatili tu ponudu. Dužnosnike Europske unije i Austrije dočekao je predsjedatelj vijeća ministara Zoran Tegeltija. Ja koristim priliku da se zahvalim Europskoj uniji na pomoći Bosni i Hercegovini, komesaru Varhelju koji je lično došao da simbolično isporuči prve količine vakcina. Naravno, da se zahvalim i vladi Austrije preko putem koje je i najvršena nabavka i isporuka ovih vakcina. Mi smo sa nastavkom mjesecu maju i u mjesecu junu očekujemo značajnije količine vakcina koje trebaju da stignu u Bosnu i Hercegovinu. O tome smo govorili prethodne sedmice. Uz očekivanje u ovom trenutku postoji neki dogovori da bi u mjesecu maj, do kraja drugog kvartala, do kraja juna, trebalo u Bosni i Hercegovini biti isporučeno nešto više od 850.000 doza vakcina. Iz mehanizma EU for Health naša zemlja očekuje ukupno 214.000 doza Pfizerova cjepiva do kolovoza, a putem istog mehanizma očekuje se i 380.000 doza AstraZeneca iz Poljske. BiH i dalje očekuje oko 1.000.000 doza koje su plaćene kroz COVAX mehanizam. Direktor područnog ureda Svjetske zdravstvene organizacije za Europu, Hans Kluge, pohvalio je vlasti u BiH zbog pripremljenosti za proces cijepljenja. Poručio je građanima kako su BiH vlasti učinile sve što je u njihovoj moći da što prije nabave cjepiva za građane. Kluge i izaslanstvo Svjetske zdravstvene organizacije sastali su se danas sa predsjedateljem Vijeća ministara BiH Zoranom Tegeltijom i entitetskim premijerima Fadilom Novalićem i Radovanom Viškovićem, te sa ministricom civilnih poslova BiH Ankicom Gudeljević. Na sastanku je razgovarano o pandemiji i reformi zdravstvenog sustava nakon pandemije.
Svjetska zdravstvena organizacija bio neko koji je zagovarao i promovisao sistem COVAX nabavke vakcina, koji nažalost ide sporije od onoga što smo očekivali, uz dobre one vijesti koje smo već podijelili da su najavljene značajne isporuke vakcina za drugi kvartal 2021. godine. Također upoznati smo sa činjenicom da će se portfolio COVAX-a, kojim su do sada bile samo one vakcine koje su odobrene od Evropske agencije za lijekove, biti uključena i vakcina Moderna koja je američki proizvod i da očekujemo da se vrlo brzo u tom portfoliju pojave i vakcine kineskih proizvođača. To je nama jako važno jer će se biti omogućena veća količina vakcina koje će se moći distribuirati svim zemljama koje su u ovom sistemu, a hoću da kažem da smo mi do sada od 1.230.000 doza vakcina koje smo platili, dobili smo tek 50.000 doza vakcina i u idućoj sedmici doći će 100.000, što kada sve se računate manje od 10% planirane nabavke kroz ovaj sistem COVAX. Naravno, upoznati smo i sa o tome kako bi trebalo da se razvija zdravstveni sektor u Bosni i Hercegovini poslije ove pandemije, o svim potrebnim reformama i o svim problemima sa kojima se susrećemo, do toga da mentalno zdravlje postaje vrlo važna oblast, s obzirom da su ljudi iscrpljeni, umoreni od svih restriktivnih mjera o zaključavanju i tome slično. U protekla 24 sata u cijeloj BiH je prijavljeno 280 novih slučajeva koronavirusa, a testirano je 2187 uzoraka. U istom razdoblju od posljedica povezanih s virusom preminuo je 61 pacijent. U federaciji su novi slučajevi zabilježeni u svim županijama. Novozaraženih u ovom entitetu je 157, a preminulih je u zadnja 24 sata bilo 33. U Republici Srpskoj preminulih je 24, a novozaraženih 83. 40 novih slučajeva zaraze zabilježeno je u distriktu Brčko, preminule su 4 zaražene osobe. Krizni stožer Federalnog ministarstva zdravstva predložit će vladi Federacije BiH izmjene trenutačnih mjera donesenih s ciljem sprječavanja širenja koronavirusa na području Federacije BiH. Neslužbene su informacije koje su se pojavile u medijima. Prema tim navodima, vladi Federacije BiH bit će upućen prijedlog da se mjera ograničenja kretanja građana pomakne na razdoblje od 22 sata na večer do 5 sati ujutro, umjesto sadašnjeg razdoblja od 21 sat do 5 sati. Osim toga, krizni stožer je predložio da se na skupovima na otvorenom, kao i ugostiteljskim objektima, dozvoli okupljanje do 30 osoba, a bit će predloženo i donošenje zapovjedi da se centri za mentalno zdravlje stave u punu funkciju u svrhu zaštite mentalnog zdravlja stanovništva. Sjednica Vlade Federacije BiH, na kojoj će se odlučivati o prijedlozima kriznog stožera, održat će se u četvrtak. Zbog otežanog pristupa liječnicima, odnosno hladnog pogona i straha od zaraze, postoji bojazan struke da će porasti broj onkoloških bolesnika koji je i bez pandemije bio u uzlaznoj putanji. Ana Lukač. Centar za onkologiju Sveučilišne kliničke bolnice Mostar neometano radi za vrijeme pandemije. Kao i u svijetu, i kod nas je primetan trend povećanja broja malignih oboljenja. Federalni podaci pokazuju da je pojavnost umora na godišnjoj razini oko 200 bolesnika na 100.000 stanovnika. Tako da su to jedne ozbiljne brojke. Također i smrtnost, što se tumora tiče, smrt od maligne bolesti je drugi uzrok smrti bio bar evo do sada. Po podacima koje su objavljeni, odmah iza kardiovaskularnih bolesti, s tim što tumor pluća predstavlja skoro četvrtinu umrlih od malignih bolesti. I domaći i svjetski stručnjaci primijetili su problem koji može proizaći iz pandemije, a vezan je za povećanje malignih oboljenja zbog obustave hladnog programa. Ako smo blokirali sustav u doba pandemije, ako su pacijenti odlagali brigu o svom zdravlju, ako su se bojali ići na preglede, ako je zdravstveni sustav blokiran, rad redistribuiran,
onda se mi pribojavamo situacije u kojoj će u narednom razdoblju, znači bolesnici nisu nestale, maligna bolest nije nestala, samo se jednostavno pacijenti bojimo se da će se otkrivati u kasnijim fazama. A tad je mogućnost liječenja sigurno lošija, stoga onkolozi savjetuju da ako primijetite bilo kakve promjene posjetite obiteljskog liječnika. Nema te dobi u kojoj se ne javlja maligna bolest. Znači od rođenja do smrti sve su godine u kojima se može otkriti maligna bolest, s tim što je poznato da se ipak tumori nešto češće javljaju u starijim godinama, iznad 65. godine, tu prvenstveno mislim. Statistički podaci u Sveučilišnoj kliničkoj bolnici u Mostaru pokazuju da od tumora više obolijevaju muškarci. Što se tiče distribucije po nekakvim sjelima tumorskim, kod muških je na prvom mjestu tumor pluća, a kod žena tumor dojke. Na drugom mjestu su tumori debelog crijeva. Kod muškaraca su na trećem mjestu tumori prostate, a kod žena tumori vrata maternice, a na nekakvom neslavnom četvrtom mjestu su za muške osobe tumori želuca, za žene tumori pluća. Onkolozi u Mostaru ne kriju nezadovoljstvo zbog liste čekanja na određene terapije. Imamo lijekove koji su u svijetu odobrene, koji su u Europskoj uniji odobrene, koji su odobreni u susjednoj Hrvatskoj, a kod nas nisu odobrene, i onda se mi tu kao liječnici osjećamo dosta frustrirani i pacijentima ne možemo pružiti neke od terapija koje su u svijetu broj jedan za liječenje nekih bolesti. Što se tiče radioterapije, imamo jedan uređaj koji je skoro 10 godina star, funkcionira i trenutno nam je instaliran novi uređaj za radioterapiju, znači za zračenje pacijenata, koji će uskoro krenuti s radom. Na sve tumore, osim gena koje nosimo, utječu pušenje, zagađen okoliš, loše prehrambene navike i smanjena tjelesna aktivnost, a posebice za tumore pluća. U ovo doba prijašnjih godina u Hercegovačko-neretvansku županiju bi već u velikom broju pristizali strani turisti. Njihov dolazak trenutačno, osim same pandemije koronavirusa, sprječavaju i brojne epidemiološke mjere vezane za nju, a naročito uvjeti prelaska granice. No naš se turizam bori sa strukturalnim problemima, a jedan od njih je i postojeći sustav turističkih zajednica. Više u prilogu. Hercegovačko-neretvanska je županija s brojnim turističkim odredištima i županija u kojoj od turizma živi veliki broj ljudi. No ti bi se potencijali, smatra dopredsjedatelj Županijske skupštine Tomislav Martinović, trebali bolje iskoristiti. U prvom redu potrebno je, kaže, reorganizirati turističku zajednicu kako bi se između ostalog i odgovorilo trenutačnim izazovima u turizmu. Zatražili smo od vlade jednu informaciju da vidimo kako funkcionira turistička zajednica. Mi znamo da se on ovih dana uopće i ne oglašava, znači da onaj tko bi prvenstveno imao zadaću voditi računa o turizmu je na neki način se ponaša skriveno, nezainteresirano. Mislim da tu u tom segmentu moramo izvršiti određene izmjene. Tu prvenstveno mislim na transformaciju te turističke zajednice, jer ovakva turistička zajednica nije dobra i ona ne služi interesima turizma. A način na koji bi se reorganizirala značio bi između ostalog i turističke zajednice na lokalnoj razini. To je zarobljeno jednom modelu koji je urađen 2003. godine, koji je potpuno iz igre izbacio mogućnost da vi u općinama i gradovima imate turističke zajednice, da imate turističke ispostave. Znamo da je to jedan model koji je na neki način čudan, da ne postoji nigdje u okruženju, bar kad su pitanje ove turističke zemlje, da moramo vratiti te turističke zajednice u općine i gradove, da moramo se pozabaviti mogućnosti da se u temelje turističke ispostave, primjerice u Međugorju, primjerice na Blidinji, primjerice u nekim izrazito turističkim destinacijama, i da naravno ti turistički djelatnici i vide i čuju probleme u turizmu i da pripremaju, odnosno nude nove izazove, nove sadržaje. Županijski zakon o turističkim zajednicama predvidio je takve zajednice na lokalnoj razini i iste su bile formirane, kažu iz turističke zajednice ove županije, no ukinute su odlukom visokog predstavnika. Stav moj osobni je da treba formirati općinske turističke zajednice, ali prije toga treba postojeći zakon
malo doraditi, malo popraviti. Sad imamo iskustva, znamo, 20 godina je na sceni zakon. Dakle, da cilj je da zakon bude provediv. Da bude provediv i da se zna šta ko radi. Treba, bilo bi bolje s tim da neke općinske turističke zajednice mogu funkcionirati, mislim, na prihod, a neke ne mogu. Ali dobro bi bilo i tamo gdje ne mogu formirati, pa da ih malo općina podrži dok se steknu neki uvjeti, jer potencijala ima, dakle samo ih treba stvoriti, napraviti, pretvoriti u destinacije i da onda to funkcionira. A bolje bi funkcioniralo i veći broj turista bi za vrijeme pandemije posjećivao ovu županiju kada bi uvjeti ulaska stranaca bili jednostavniji, zbog čega su zaključci koji se odnose na rješavanje tog problema s posljednje sjednice Županijske skupštine upućeni ka Vijeću ministara. Stočari iz Bosne i Hercegovine tvrde kako zbog prekomjernog uvoza imaju viškove goveđeg i svinjskog mesa. Nakon što Vijeće ministara BiH nije usvojilo zaštitne mjere za uvoz spomenutih proizvoda, poručili su kako će blokirati granicu i zatražiti ostavku svih u Vijeću ministara Bosne i Hercegovine. Ponovili su to i danas u Vogošći, gdje su se sastali čelnici udruga poljoprivrednika Federacije BiH i Republike Srpske. Sasvim pojednostavljeno, vlade zemalja članica Europske unije dobro paze svoje poljoprivredne proizvođače. Zato je cijena mesa, i to kvalitetnog, tamo sasvim prihvatljiva. Uz to meso može po zakonskoj odredbi biti 3 mjeseca zamrznuto, a onda se po simboličnoj cijeni uvozi u zemlje Balkana, gdje je vremenska odrednica zamrzavanja 4 mjeseca. To se itekako koristi i eto višegodišnjeg zanemarivanja domaćih stočara koji se ne mogu nositi s takvom konkurencijom. Sve zemlje su u okruženju zaštitile svoju domaću proizvodnju na ovakav isti način i mi ne tražimo da se izmišlja topla voda, nego jednostavno da institucije sjedu sa nama i dogovore i da to ide jednoglasno. Mi bi bili najsrećniji da sam došao danas u Sarajevo ovdje pred zgradu zajedničkih institucija i da ponesem od kuće kapu i da im skinem da donesu zaštitne mjere za svoje građane, zašto su birani i zašto su plaćeni. Zato, a ukoliko se to ne desi, ja vidim ministar Košarac iznosi par puta, već malo je to i EPP i politički i ovako i onako, vidite sami da se bune kolege iz federacije, ali ja mislim, onako ne može to da iznese, on treba da ostavku i tu nema priče nikakve, nek dođe neko ko može, ako ne dođe, onda ova država ide skroz u kontra priči, jer samo da znate, u Sembjeri fali za 5 godina 6.000 poljoprivrednih proizvođača je manje. Oni su plaćeni, izabrani su da radi, da štite ovo države što je ostalo, proizvodnju u ovoj državi. Naša je poruka, izvolite gospodo, sjedite, dogovorite se, uvedite mjere kako mislite da treba, a ako ne prelemane i crne, onda nek povećaju budžete poljoprivrede, da bi poljoprivreda bila konkurentnija na tržištu, to je to. Sačekat će se još jedna sjednica Vijeća ministara BiH, ali je tu sumnja kako se neće utvrditi mjere zaštite domaće proizvodnje. Ću ostati na ovom fonu, ko što je kolega Bakalić čekao, mi ne riješili se ovo uskoro. Mi smo do sad odustajali jer dosta je i gnjev građana bio okrenut prema nama da se ne blokiraju granice, jer sezona je, ljudi trebaju dolaziti sad iz dijaspore. Ali na kraju će biti prinuđeni stvarno poljoprivrednici da blokiraju te granice, pa na svoj način da to riješi. Zbog maćehinskog odnosa prema poljoprivrednim proizvođačima, BiH sela ostaju pusta, iseljavanje se nastavlja, svjetla ni na kraju tunela, smatraju članovi udruga poljoprivrednih proizvođača Bosne i Hercegovine. Pročistači otpadnih voda su svakako jedan od najbitnijih projekata u svim lokalnim zajednicama. Vrlo mali broj sredina ima do kraja riješeno to pitanje. Grad Široki Brijeg je u procesu izgradnje pročistača, a radovi su konačno dobili ranije zadanu dinamiku. Široki Brijeg je u 80-ima bio na pragu funkcionalnog pročistača otpadnih voda, no rat je tu priču zaustavio. Danas bi vjerojatno bila potrebna njegova rekonstrukcija i modernizacija. Kraj prošle godine je bio najavljen kao završetak radova, ali složene procedure međunarodnog natječaja i žalbi ponuđača sve su odgodili. Sada konačno izgradnja ide neometano. Može se reći da većinu zapravo vodi Europska investicijska banka, kao i nekim drugim općinama federacije. Ovaj projekat izvodi se kroz program BACA i financira se najvećim dijelom iz Europske investicijske banke. Ima i drugih sufinancijera.
ali glavni cilj je znači naglasak na zaštitu okoliša i na izgradnju što više ovakvih zelenih, ajmo reći, objekata. Ovaj cijelo postrojenje znači dovodit će vodu, odnosno fekalnu kanalizaciju i sve te otpadne vode pretvarat će znači slati u recipijent u najmanje onoj kvaliteti kakav je on bio prije primanja tih voda. A to je posebno bitno za napučeni dio grada koji sada nema zakonski ni infrastrukturno uređeno odlaganje otpadnih voda, što će puno značiti da rijeka Lištica i u donjem toku bude ekološki prihvatljiva. U prvom redu počet ćemo od samog prečistača. Ovo sad što znamo gdje ide, treba okrenuti na prečistač i onda raditi maksimalno na priključivanju što više ljudi. 10.000 ekvivalenata plus 5 što će se moći naknadno priključiti. Trenutno se izvode armirno-betonski radovi, nakon toga slijedi nastavak izgradnje procesnih cjevovoda, a zatim dovoz i montaža opreme. Trenutno je angažirano 15 do 20 radnika na gradilištu, s tim da ovisno o vrsti radova taj broj varira. 5 do 10 ljudi na dnevnoj bazi, znači nekad je 20, nekad je 10. Međutim, vjerujem kad dođe ta montaža opreme da će biti od drugi član konzorcija, znači bio gest koji će tu dovesti svoje inženjere koji će pomoći pri ugradnji i puštanju u pogon te opreme. Pored građevinskih radova, jako je bitno angažirati stručno osoblje koje će upravljati procesom pročišćavanja. Iz gradske uprave tvrde da je i taj dio pokriven. Široki je u novu izgradnju kanalizacijskog sustava krenuo 2012. To je vjerojatno glavno kapitalno ulaganje. Radi se oko skoro 12 milijuna maraka ukupna investicija. Tu se radi o sredstvima kreditnim od Europske investicijske banke. Dijelom će biti grant sredstava, a dijelom iz ovoga fonda, federalnog fonda okoliša, isto grant sredstva. Tako da je trenutno to najveća investicija u ovoj fazi, oko 6 milijuna maraka. Od 4 grada ili općine Zapadnohercegovačke županije tek Ljubuški ima funkcionalan pročistač kojega također planira širiti, a ovih dana su i grude najavile ulaganje od pola milijuna maraka u sanaciju pročistača otpadnih voda. Traži se izvođač. Sutra je na rasporedu uzvratni susret finala Kupa Bosne i Hercegovine u futsalu. U prvom dvoboju Mostar, Stari Grad i Zrinski su odigrali neriješeno. Bilo je 4-4, tako da je sve još uvijek otvoreno. Nakon što je momčad Starog Grada osvojila titulu prvaka države, očekivalo se i da će u Kupu bez većih problema svladati momčad Zrinskog. No u prvom susretu futsaleri Zrinskog odigrali su odličnu utakmicu i odigrali neriješenu 4-4, što im daje nadu da će po treći put osvojiti ovo natjecanje. Ipak u klubu su svjesni kako je Stari Grad i dalje favorit. Sam sigurno bili umorni i ispuhani, mi smo naravno to iskoristili koliko je god bilo moguće. Sad je već druga situacija, imali su tjedan dana odmora i vidjeli su da neće biti baš tako lako, tako da sigurno očekujem puno bolji Stari Grad nego što je bio u prvoj utakmici. I što tako očekujem i našu predstavu, znači moram biti još koncentriraniji, još odlučniji i još više volje pokazati da bi se bilo čemu moglo nadati. Nakon velikog broja utakmica za ekipu Starog Grada došlo je do umora. Igrači trenera Božovića nisu pružili ono što mogu u prvoj finalnoj utakmici. Uvjeren je kako će sutrašnji rezultat ovisiti samo o njegovim igračima. Mi smo i po imenima, ali mislim i na papiru, a mislim i ovako psihološki jedna zrela ekipa koja će znati da se postavi od prvog minuta u toj utakmici, koja će znati da napravi dobar pristup, ekipa koja zna kako se osvajaju trofeji, tako da mislim da u principu sve će zavisiti od nas. Koliko god da respektujemo protivnika, mislim da tu sve na terenu od prvog sekunda će zavisiti od nas, a mislim da mi nećemo prepustiti ništa slučaju. Zbog nastupa u drugim klubovima u ovoj sezoni kod Zrinskog neće biti Raguža. Momčadi Starog Grada nedostajaće Sesar, a zbog ozljeda su upitni Radmilović i Aladžić. Možda po prvi put u ovoj godini da imamo gotovo sve igrače na raspolaganju. Ne može nam igra samo Darko Raguž jer već je nastupao za Stari Grad. A što se tiče zdravstvenog stanja, svi su zdravi, svi su spremni za utakmicu. Zna se da je Mario Aladžić već duže vremena ima problem sa kolenima. Radmilović se povredio na trećoj utakmici finalne serije, nije trenirao.
Tako da na terapijama je, očekujemo da tek pred utakmicu sutra vidimo da li možemo računati na njega. Aladžić će igrati onoliko koliko mu bude povreda dozvolila. Druga finalna utakmica igra se sutra od 17:30 u dvorani na Bijelom brijegu. Uz izravan prijenos na televiziji Herceg Bosne. Uoči subotnjeg gradskog derbija Zrinskog i Veleža danas je Sportski savez grada Mostara organizirao zajednički sastanak s predstavnicima klubova grada Mostara i policijske uprave. Nakon sastanka je poslana poruka kako sport treba pobijediti i da je teren mjesto gdje se donosi odluka tko je bolji. Protekla 4 gradska derbija prošla su bez problema, a na današnjem sastanku je naglašeno kako se treba poslati lijepa slika iz Mostara. Gradonačelnik Kordić ponosan je što Mostar ima 2 premijer ligaša i vjeruje kako će utakmica proći u sportskom nadmetanju. Ovim putem bi ja pozvao stvarno sve navijače da grad koji je konačno nakon 8 godina dobio gradsko vijeće, koji ima sad gradsku upravu, gdje imamo jednu dobru prohodnost, gdje smo usvojili budžet unatoč svih očekivanjima da ćemo imati problema, gdje rješavamo probleme grada Mostara i gdje grad Mostar nije više grad slučaj, već jedan grad koji ubrzanim koracima ide prema naprijed. I evo, imat će u subotu opet jedan lijepi događaj s kojeg ćemo poslati jednu lijepu sportsku poruku. Obje ekipe imaju priliku predstavljati Mostar u europskim natjecanjima, tako da je susret od velike važnosti. Predsjednik Sportskog saveza se nada kako će navijači ljubav prema svojim klubovima pokazati na sportski i kulturan način. Fudbalski teren je mjesto gdje se treba dokazivati ko je bolji, ko je jači, ko je kvalitetniji na kraju krajeva, a nikako da bude to ulica. Ulica je nešto što zaista najmanje nam treba u ovom trenutku. To je nešto što trebamo pokušati zaobići na sve moguće načine. Mi smo jeli na sastanak ranije sa ljudima iz Agencije za provođenje propisa i iz policije, dobili uvjeravanja i nadamo se i vjerujemo u to da će sve proći u najboljem redu, tako da i ovaj derbi kao i prethodni će se pričati o rezultatu, o igri, a nikako ovim nekim drugim neželjenim situacijama. Mostarski gradski derbi igra se u subotu na stadionu pod Bijelim brijegom. Nakon susreta nadamo se da će se pričati samo o nogometu. Gledali ste Dnevnik. Hvala na pozornosti i doviđenja.